Posle igara koncentracije, Teodore, sine, brate, ja ne mogu pričati s tobom i sa njima, nikako. Ti ako hoćeš, to se trenira. A ti iza njima. Tako, smiri se. Hvala Stažaro što si pokazao na primjeru kako treba sa djecom. Znači, puno strpljenja, puno razumijevanja, ostaviš nadrkanost ispred, sve okej. Slušaj, da te vratim samo na početak, rekao si ovako, pod broj 1, strpljenje. I tako si preskočio preko toga, kao da smo mi to vježbali posljednjih 43 godine ko ja. Pa vas dvojica što se mene tiče, ste prijatelju moj već odrasla djeca. Ja ne znam šta vama kući pričaju vaši, ali meni imate taj fizikus prijatelju potpuno odraslog djeteta, koje je već na osnovu priproste verbalizacije može da razumije, i da ima neku vrstu komunikativnog mosta. Ekipa i onda... Moramo. Ne, ali like i subscribe. Ali like i subscribe. Ne mora like i subscribe. Ništa. Giveaway, like i subscribe. YouTube nam je bitan. YouTube. Znači, YouTube nam je bitan. Ne morate da gledate, ali subscribe. Sve nam je bitno, čovječe.